Galerija naivne umjetnosti u Hlebinama već 50 godina čuva, njeguje i promovira naivnu umjetnost, kulturno bogatstvo Podravine koje je upravo poteklo iz malenog podravskog mjesta Hlebine. 12. svibnja 1968. godine svečano je otvorena Galerija naivne umjetnosti u Hlebinama. Gradnja je krenula još 1964. godine na inicijativu Općinske skupštine Koprivnica, koja je naručila idejnu skicu na temelju projektnog zadatka u suradnji Fonda za kulturu općine Koprivnica i Ivana Generalića, čija su djela činila osnovu za postav buduće galerije. 50 godina kasnije, 12. svibnja, Galerija naivne umjetnosti slavi pola stoljeća svoga rada i postojanja, a pred njom su veliki planovi i za budućnost. Ovo je doista velika obljetnica, jako mi je drago da sam danas ovdje. Vi ste rekli brend, ali to je i puno više od brenda. Naivna umjetnost je zauzela važno mjesto u povijesti umjetnosti i Hrvatske, ali ona je prepoznata i u europskim, ali i u globalnim stručnim krugovima. Naivci su zaista na najbolji način prezentirali hrvatsku umjetnost, posebno u onim zlatnim godinama, i meni je neizmjerno drago da je uz Muzej naivne umjetnosti, koji je nacionalni muzej u Zagrebu, ovdje u Hlebinama zapravo već 50 godina djeluje galerija, da galerija ima i živu izlagačku djelatnost, ali i prikuplja i nastavlja prikupljati radove i da umjetnici doniraju svoja djela. I evo, naravno, kao ministrici kulture ponosna sam na sve to što je napravljeno i ovdje i uopće u promociji naivne umjetnosti. Koljevka naivne umjetnosti upravo je Podravina i maleno podravsko mjesto Hlebine, čije se ime zbog naive širi diljem svijeta. Naiva je poslije nekih naših gospodarskih posebnosti sigurno jedan od brendova ovog prostora, jedan način na koji zapravo se dočarava život na ovom prostoru Podravine prije svega. Izuzetno smo ponosni na tu činjenicu da je to jedinstven, dakle, jedan umjetnički sadržaj u svijetu. Galerija naivne umjetnosti u Hlebinama od svog početka pa do danas mjesto je za sve umjetnike tog pravca, a ujedno i čuvar zbirke naivne umjetnosti Muzeja grada Koprivnice. Izuzetno smo ponosni i na rad našeg muzeja, naravno i na rad galerije u Hlebinama. Iz Hlebina je sve i počelo i sve krenulo, i naravno da nam je veliko zadovoljstvo i da su nam puna srca, jer danas to obilježavamo upravo sa izložbom naših Generalića, koji su postali među najvećim brendovima naivne umjetnosti, a samim time i umjetnosti i kulture u cijeloj Hrvatskoj, ja bih se usudio reći puno šire. Šteta je što smo izgubili 15-20 godina i nismo dovoljno radili na novoj prezentaciji, na novoj promociji onoga što imamo, i puno put mi se čini da se ta neka naša imena predvođena Generalićima puno više cijene, pa ne samo van naše županije nego van Hrvatske, ali još smo svi tu ovdje mladi, mlada je ekipa koja vodi muzej i siguran sam da možemo napraviti jedan novi dodatni iskorak u životu naivne umjetnosti, u prezentiranju naivne umjetnosti, u konačnici i u prezentiranju Podravine kakva ona u svojoj samoj srži je. Radišna, marljiva, lijepa, topla, ljudska, a to je ono što je naivna umjetnost. Proslava pola stoljeća rada galerije u ovogodišnjem programskom dijelu Muzeja grada Koprivnice zauzela je posebno mjesto. 50 godina puno govori, pola stoljeća. Današnjim dvodnevnim zapravo završetkom skupa i današnjim otvorenjem izložbe završavamo ovogodišnje obilježavanje. To ne znači da nećemo imati još neka događanja tijekom godine, međutim, zasigurno je ovo vrhunac naivne umjetnosti koju danas imamo. Ono što slijedi, tek to će biti možda veći još vrhunac od ovoga. Svečana proslava 50. rođendana galerije obilježena je izložbom do sada neizloženih radova Ivana i Josipa Generalića iz privatne zbirke Gorana Generalića. Borba Titana u galeriju je donijela neka od najvećih dijela bardova naive. Riječ je o izboru remek dijela iz zbirke Gorana Generalića koju smo nazvali Borba Titana, Ivan i Josip Generalić u Hlebinama. Naime, možda dva najveća imena, iako je za Josipa to možda pretjerano reći, ali je jako zanimljivo. Znamo svi da kad imate u obitelji jednog velikana, da je teško se s njime nositi i privatno, a kamoli se upustiti u isti posao koji on radi i još k tome postići jednak u stvari uspjeh, jer možemo reći da je ta borba bez pobjednika, odnosno donosi nam dva pobjednika i dvije jednako snažne, jednako vrijedne, jednako originalne i jedinstvene ličnosti.
U svojih 50 godina rada galerija je ugostila niz imena naivnog slikarstva, a potrebe za širenjem galerijskog prostora sve su veće. Radujem se skorom proširenju galerije Hlebine i vjerujem da će neka od ovih djela koja danas imamo prilike vidjeti pronaći svoje mjesto u tom novom hramu velike naivne umjetnosti. Povodom obilježavanja 50 godina galerije naivne umjetnosti predstavljena je i publikacija koja donosi put Hlebinske škole od njenih početaka pa do današnjih dana. Svečanu proslavu galerije glazbeno su uljepšale vladarice koje su svojom pjesmom upotpunile ljepotu naivne umjetnosti zasigurno najveće vrijednosti Podravine.